Dobar dan. Nadam se da ste mi se odmorili preko vikenda i da se veselite našim gostima danas isto kao i ja. Danas ćemo razgovarati o mladima i o ljepoti. Točno o čemu? Naš gost danas, naša gošća danas, bit će Miss Vukovarsko-srijemske županije, a razgovarat ćemo isto tako i sa Miss Hrvatske. Čuti ćemo njihovim iskustvima i kakvi su im dalji planovi. No prije svega, što se uputimo u tu pustolovinu sa mladima i lijepima, poslušat ćemo Tanju što nam je danas pripremilo vijestima. Tanja. Dobar dan svim našim gledateljima. Evo, nekako se nadam kako ste u ovom prvom danu mjeseca listopada ipak odlučili biti s nama uz Plavi info. A ono što je nekako već red na samom početku, naravno slijede nam i vijesti. Prvi dan listopada 1991. godine više od 13.000 pripadnika Jugoslavenske narodne armije uz pomoć rezervista iz Srbije i Crne Gore točno u 6 sati ujutro napali su hrvatski jug s kopna, s mora i zraka. Već prvog dana Dubrovnik je ostao bez struje i vode, a želeći uspostaviti potpunu informativnu blokadu, agresori su tada zrakoplovima raketirali zgradu Centra za obavješćivanje te repetitor i relej na Srđu, što je uzrokovalo prekid telefonskih i oštećenja radijskih veza. Grad je tada branilo 750 slabo naoružanih branitelja. O težini napada svjedoči činjenica da je samo u prvom tjednu listopada bilo 100 ranjenih i 27 poginulih dubrovačkih branitelja i građana. Tijekom agresije na Dubrovnik i jug Hrvatske poginulo je više od 300 branitelja i civila, više od 30.000 ljudi moralo je napustiti svoje domove, a zarobljeno je 336 ljudi koji su odvedeni u srbijanske i crnogorske logore. Program, da se ne zaboravi, počinje u 9 sati ujutro polaganjem vijenaca na gradskom groblju Boninovo. Nastavlja se prigodnim programom učenika osnovnih škola u 10 sati u crkvi Svetog Vlaha, a u 12 sati je polaganje vijenaca uz molitvu na brdu Srđ, dok je u 18 sati spuštanje vijenaca u more za poginule s broda Tirena iz Luke Gruž. Misa za sve poginule u Domovinskom ratu služit će se u crkvi Male braće u 19 sati. Da, upravo tako, evo i mi se pridružujemo ovom programu da se ne zaboravi. A ne smijemo još jednu stvar itekako zaboraviti. Naime, u Nuštru se već tradicionalno od 30. rujna pa do 5. listopada obilježavaju Dani obrane i Dani općine Nuštar. Jučer je u sklopu programa u Marincima održana sveta misa zadušnice u spomena sve poginule i nestale mještane, dok je danas održana također misa zadušnica u spomen na sve poginule i nestale mještane Cerića. Također na spomen obilježje u središtu sela i na kući Hosa bit će položeni vijenci. U sklopu programa večeras, početkom u 18 sati u Domu kulture u Nuštru, održat će se otvorena tribina o Domovinskom ratu na kojoj su pozvani svi. Iz Cerića nam se danas javljaju u našem programu i načelnik općine Nuštra, gospodin Hrvoje Drinovac, ali o tome nešto poslije. Jednostavno, evo, nekako u ovim prvim jesenskim danima moramo se svakako prisjetiti i svih ovih tragičnih događaja koje su pogodile Hrvatsku. Samo s jednom mišlju da se to nikada ne zaboravi. A sad ono što nam dalje slijedi u našim vijestima, moramo svakako evo spomenuti kako nam iz ministarstva zapravo poručuju maksimalan oprez što je u pitanju. Naime, Ministarstvo znanosti i obrazovanja u ponedjeljak je poslalo uputu srednjim školama vezano uz putovanje u Španjolsku i događaje u Kataloniji zbog referenduma u koje se hrvatskim državljanima preporučuju da sljedećih nekoliko dana izbjegavaju posjet Barceloni i drugim većim gradovima, a savjetuje se i izbjegavanje mjesta većih okupljanja, oprez i praćenje uputa lokalnih vlasti. Pa evo, prema tome, dakle, slijedite naše upute i upute evo ostalih informativnih kuća, pa evo, znate što ćete onda činiti. No, imamo još jednu tragičnu vijest. Naime, i sami znate kako u pravilu u ovim našim vijestima ne govorimo o vijestima iz svijeta, ali evo ovoga puta moramo to svakako spomenuti. Naime, riječ je o panici, kaosu koje je zavladao u Las Vegasu. Naime, napadači su pucali u svim smjerovima po ljudima u samom centru Las Vegasa gdje se održavao koncert. Ima više mrtvih i ranjenih. Kako piše Times, policija je izvijestila da istražuje što se događa u samom centru Las Vegasa, točno na području. Izbjegavajte područje, istražujemo što se događa. Prenose policijsku izjavu koja i dalje ne daje nikakve nove informacije. Ono što za sada
znamo, prema svim neslužbenim informacijama, još se uvijek ne zna točna brojka oni koji su i mrtvi i ranjeni. Naime, evo, između 20 i 100, dakle, po raznim portalima, tako se u ovome trenutku piše da ima mrtvih. Koliki je broj ranjenih, ne znamo. Evo, nadamo se da ćemo imati nekakvu točnu informaciju u našim vijestima u 12 sati i točno, evo, što se događa u centru Las Vegasa. Evo, to je onako informacija koju smo morali podijeliti s vama, a sada je vrijeme i za malo vremenske prognoze u našim današnjem prvom javljanju. Naime, pretežno sunčano, osobito na istoku i jugu zemlje. Ujutro na kontinentu mjestimice magle i slab mraz. Krajem dana uz jugozapadni vjetar na sjevernom Jadranu i u Goriju porast je na oblake. Najviša dnevna temperatura zraka između 15 i 20, a na Jadranu čak do 25 stupnjeva. Što se tiče pak temperature mora, još je uvijek ponegdje onako dobra za kupanje, osvježavajuće, ali sigurno se me kako će oni hrabri se upustiti i u tu avanturu. A evo, ova hladna i maglovita jutra itekako nas podsjećaju da smo već iako ne kalendarski, ali nekako zašli u ono jesensko razdoblje. Pa evo, s obzirom da smo zakoračili u mjesec listopad, onda to tako nekako i treba biti. A sada nam slijedi i ovaj grafički prikaz vremenske prognoze. I evo da tako to izgleda na našoj grafičkoj karti. Pretpostavljam kako ste sve dobro pregledali. Od temperature mora do temperature zraka, isto tako je bio meteorološku prognozu. Sada je nekako vrijeme došlo i da poslušamo kako je to stanje na hrvatskim prometnicama. Kao što smo već rekli, sa ovim nekakvim prvim jesenskim danima je svakako i magla ta koja stvara određene poteškoće na prometnicama. Pa evo, magla još uvijek mjestimice smanjuje vidljivost u Lici. Ima je i na dionici autoceste A1 između čvorova Otočac i Gospić, a na mjestima pod maglom kolnici su vlažni i skliski. Naravno, vozačima savjetujemo da prilagode brzinu i način vožnje uvjetima na cestama te održavaju sigurnosni razmak između vozila. A od danas u 8 sati pa sve do 2. prosinca u 16 sati bit će prekinut promet županijskom cestom Pojatno-Zaprešić zbog izgradnje kružnog raskrižja Bana Josipa Jelačića, Kumrovečka te Matije Gupca. Na Jadranskoj magistrali vozi se uz privremenu regulaciju prometa od rotora Bilice do Stobreča zbog radova. Za sav promet zatvorene su ceste Gračac-Knin na dionici Sučević-Otrić, zatim obilaznica Slatine zbog sanacije
sanacije prijelaznih naprava na mostovima preko vodotoka Javorica i Potočani, zatim na dijelu od Novog Golubovca do raskrižja za Stari Golubovec, te cesta Smilčić-Pridraga gdje se vozi obilaznim putem Obrovac-Karin, Pridraga, Benkovac, čvor Tromilja te Zadar. Ovo je ukratko što se tiče našeg stanja na prometnicama. Sigurno sam vi svi koji idete u ovome trenutku na put ili se pak vraćate s puta i da ćete i tekako biti dobro informirani i nekako onako osjećam da to redovito pratite kako je stanje na prometnicama. Ono što je najvažnije možda u tom trenutku da ipak odmorni krećete na put i da se pridržavate svih propisa na prometnicama i onda nekako sve to skupa zaokružite i sretno stignete na svoje mjesto gdje ste si to odlučili u tome trenutku stići. U svakom slučaju, vi svi koji sad idete na put, želim vam sretan put, a vi svi koji ste uz nas, ostanite i dalje uz naš Plavi info, jer ono što nam sada slijedi su nam i servisne informacije. Evo nas, poštovani gledatelji, dakle, nakon ovih servisnih informacija, vjerujem da ste dobro popratili, pogotovo vi koji ste na tim područjima kojima su bile upućene ove informacije. Ono što bi nam sada trebalo slijediti je jedan telefonski poziv. Nadam se da smo uspostavili telefonsku vezu i da imamo našeg današnjeg prvog telefonskog gosta u Plavom infu. Nadam se da imamo na našoj vezi općinsku vijećnicu općine Nuštar, Robertu Mesić. Halo. Čujemo? Halo, dobar dan, čujemo se. Ma, čujemo se. Izvrsno, već sam se uplašila, evo, da nam je negdje pukla veza. Roberta, hvala vam lijepa što ste se javili u našu emisiju. Danas imamo i poseban povod. Evo, u našim vijestima smo se morali svakako prisjetiti i tih dana. Riječ je o danima općine Nuštar, a i svakako o danima obrane Nuštra. To je već tradicionalno. Tako je. Dakle, ove godine od 30. rujna pa do 5. listopada obilježavaju se dani obrane dani općine Nuštar. Jučer smo evo obilježili tužnu obljetnicu pada Marinaca svečanom misom, polaganjem vijenaca. A evo u ovoga trenutka upravo se nalazimo u Ceriću gdje smo položili znači vijence, posjetili se na sve poginule i nestale branitelje Cerića. U svakom slučaju treba naglasiti da je ovo jedan tužan dan, ali s ponosom ga obilježavamo. Naime, na današnji dan 1991. godine, dakle prije 26 godina, selo su okupirale postrojbe JNA, odnosno rezervisti iz Srbije i Crne Gore, kao i pripadnici srpskih paravojnih postrojbi iz većinskih srpskih sela na Širevinkovačkom i Vukovarskom području, nakon čega su uslijedili ratni zločini nad preostalim civilnim stanovništvom te zarobljenim braniteljima. Moramo reći kako je ubijeno 41, odnosno ubijena je 41 žrtva. Najstarija žrtva ubijena je u svojoj 87. godini života. Danas su se brojna izaslanstva skupila da bi dala počast svim poginulim i nestalim mještanima Cerića. Moram napomenuti također da večeras u 18 sati u Nuštru u Domu kulture imamo tribinu o Domovinskom ratu na koju evo ovom prilikom pozivamo sve zainteresirane, jer vrijedi od živih boraca čuti priču kako su izgledali ti dani, kako se branio Nuštar i kako su ti dani izgledali na području cijele općine. Roberta, ako se ne varam, u društvu ste i sa načelnikom općine, gospodinom Drinovcem, pa ako je tu, evo, voljeli bismo i njega poslušati koji trenutak. Može, evo, izvolite. Hvala vam lijepa, gospođo Mesić.
Halo. Halo, dobar dan i dobrodošli u naš Plavi info. Gospodine Drinovac, evo, ukratko smo čuli od gospođe Mesić na koji način će se sve obilježiti dani općine Nuštar, ali nekako onako prije svega dani obrane Nuštra. Čuli smo program i evo poziv za večerašnju tribinu 18 sati. Moram priznati, evo, ja se osobno vrlo svježe sjećam tog dana, 1991. godine, a vjerujem evo i svi ostali koji su bili tamo i koji su na sve načine obranili Nuštar. Što vi možete poručiti svima onima koji bi večeras željeli doći na tribinu, ali evo i svima onima koji se sjećaju toga dana? Pa tako da, kao što je Roberta rekla, ovo su za općinu Nuštar dani ponosa, slave, tuge, kako za koga, jel? Odnosno, večeras na toj tribini će biti živi ljudi koji su bili tih dana u mjestu Nuštar, Serić i Marinci, i oni mogu najbolje da oni ispričaju šta se dešavalo tih dana, uh-huh, da se prava istina sazna od tih ljudi. Uh-huh. Ja na sreću ili na žalost tih dana nisam bio sudionik tih dana, jer sam bio, jel, maloljetan. Znači, borci koji su sudjelovali tih dana priopćit će ljudima, djeci i škole, šta se tih dana događalo. Najtočnije. E, to je ono što je hvale vrijedno u toj cijeloj tribini. Dakle, to su ljudi koji će iz svojih osobnih iskustava i sjećanja na te dane znati to prenijeti, evo, prije svega djeci na koje moramo prenijeti sve ono što se događalo u Domovinskom ratu sa namjerom da se to zapravo nikad ne zaboravi. A što kažete, evo, da usadimo taj jedan ponos, jedan inat, jedan prkos, bez obzira na ovu svu tugu koja nas svakako posjeti ovih dana na svete dane. Mi ćemo svakako, evo, kroz još današnji naš program najavljivati vašu tribinu i zaista bi bilo dobro da se ljudi u što većem broju odazovu, jer ako iko može ispričati tu priču, onda su to ovi ljudi koji su preživjeli. Branitelji, tako je. Evo, to je, kažem, to je ono što je nekako hvale vrijedno u cijeloj toj priči. Gospodine Drinovac, hvala vam najljepša što ste nam se javili u naš program. Znam da imate sada još, evo, cijeli dan je nekako popunjen s ovim programom, ali sigurno sam, evo, kroz sve ove dane da ćemo sve popratiti, jer postoje oni koji su nas zadužili da to moramo učiniti. Hvala vam lijepa još jednom. Hvala vama, pozdrav. I evo da, svakako, dakle, uz ove dane čuli smo na samom početku naših vijesti, Dubrovnik je taj koji upravo ima taj jedan program da se ne zaboravi. Onda smo sada u Slavoniji u Nuštru i da, s nekakvom tugom se prisjećamo tih dana. S tugom, ali i s velikim ponosom. Evo, završit ćemo, dakle, s ovim našim informativnim dijelom, a sada ćemo nastaviti u nešto vedrijem tonu naš današnji Plavi info. Da, Jelena, vraćam se sada ovako k tebi. Sigurna sam da ima nešto dobroga za danas. Slušala sam najavu. Evo, ja ću se ovako udobno smjestiti ovdje. Danas ćemo razgovarati o mladima. O mladima i lijepima. Kako možeš biti drugačiji kad si mlad, onda si po defaultu odmah i lijep? I stariji su lijepi. To smo pričali u petak. Nema veze koliko imaš godina. To je jedna posebna ljepota. To je jedna posebna ljepota, ali naravno o svemu tome više kroz naše današnje druženje u Plavom infu, ali i ovo druženje nakon vijesti, znate već kako to ide, započinjemo mi sa dobrom glazbom. Tako je, danas nam je opća opasnost u studiju. E, to volim čuti. Ti nisam stigao reći, tražio sam kraći put ka sreći i negdje usput izgubio tebe. A ne znam gdje sam išao i šta sam to htio, bježao sam valjda od samog sebe.
i negdje usput izgubio tebe. Da ti kažem oprosti, to tako jadno zvuči sad, kao i ona priča. Kako sam bio klinac, kako sam bio premlad. Istina je bo. Srušene snove što me još bude noću, ljubav bez ljubavi, laži samoću. To sam našao tražeći sebe, između dva pijanstva mi je postalo jasno, da se ne mogu vratiti, da je prekasno i da sam zauvijek izgubio tebe. Da ti kažem oprosti, to tako jadno zvuči sad, kao i ona priča. Kako sam bio klinac, kako sam bio prevlad. Ti kažem oprosti, to tako jadno zvuči sad, kao i ona priča. Kako sam bio klinac, kako sam bio premlad. Lijepa pjesma. Se i vi nalazite u nekim pjesmama. Ja se nađem u svakoj. Bila to glazba, bio to tekst, u svakoj se pjesmi nađem. No slušajući ovaj tekst, tako razmišljam, do čekanja da se podružimo opet mi zajedno. Jer što je vama važnije? Ponos
sreća ili ljubav? Ste ikad o tome razmišljali? Ste bili u situaciji da radi ponosa niste učinili neki korak ili ste ga učinili jer vam nije bitan taj ponos? Baš me zanima, jeste o tome razmišljali i kako to sve izgleda u vašem životu. Ja i ovako onako previše razmišljam. No da ne bi nastavila razmišljati, idemo se mi zajedno nasmijati. Smijeh je lijek. Ja se smijem tuđoj ludosti, ali ni moja nije tako daleko. No, prije nego što se vi meni opet nasmijete zbog nečeg što ću najvjerojatnije napraviti, idemo se mi malo ozbiljiti. Naša današnja gošća je Ivana Grgurević, mis Vukovarsko-srijemske županije 2017. godine. Mlada djevojka, 18 godina, no sad ćemo malo čuti od nje što je sve prošla i doživjela. Dobar dan i dobro nam došli. Hvala Jelena što si me primila, dobar dan. Drago, kako te ne bi primila? Upoznali smo se dok ste bili u Vinkovcima, dok ste se pripremali za izbor za mis Hrvatske i kako ne bih. Mislim, jako lijepo iskustvo je bilo za mene to kratko druženje s vama, a mogu tek zamisliti, ti si puna iskustva. Istina, kao što sam ti već rekla prije, stvarno iskustvo za cijeli život, svašta smo naučili od edukacija, kako se ponašati na sceni i iza nje i stvarno stekla sam prijateljstva za cijeli život i došla sam puno bogatija kući. To je jako lijepo. Evo, te edukacije bi meni dobro došle kako se ponašati na sceni, pa ćeš mi poslije dati kontakte. Može. Onda se obratim. No, prvo ti si mis Vukovarsko-srijemske županije. Ko te prijavio na taj natječaj? Pa zapravo ja to nisam ni imala u planu. Mm-hmm. Ja sam sjedila u kafiću, bila kao s prijateljicom i organizator koji je organizirao izbor u Vukovarsko-srijemske županije meni je spontano prišao i pitao me bi li ja htjela uopće sudjelovati. Mm-hmm.
Ja sam prvo malo razmišljala, pa mislim, zanima me sve u vezi mode i sve što, na primjer, jedna mis radi i zapravo sam pristala i evo dogurala sam do ovdje. Jako lijepo. Znači, spontano je bilo, ali nimalo ne žališ. Ne, nimalo. Ni jedne trenutka. Razlika između priprema za mis Vukovarsko-srijemske i mis Hrvatske sigurno velika. Jeste, da. Reci mi, kako je izgledao tvoj tjedan? Kažem, većinom koji nemaju iskustva s tim misle da, možda griješim, ali mislim da, kao ja osobno, mislim, sve to lijepo, kratko, znači spavaš, pa se probudiš, pa se odmoriš, pa doručkuješ, pa ručaš, pa upoznaš tamo neke ljude, pa obučeš lijepo haljinu, ali nije to baš tako. Imali ste baš ono naporan program, ajmo reći, sva što ste morali učiti, kao što si već napomenula, a probaj opisati jedan dan. Pa evo, ja sam mislila da je to tako kao što si navela, ali je baš totalno suprotno. Ja sam se iznenadila. Znala sam da će biti malo naporno, ali da će toliko biti stvarno nisam. Međutim, ne kažem da mi je bilo dosadno i naporno, već u međuvremenu je bilo i zabavno. Kao što sam rekla, odrađivali smo te edukacije, vjerovali li ne, budili smo se u 6 ujutro, a smo zaspali u 2 ujutro. Mislim, u međuvremenu smo imali pauze, pa se tu malo podružimo, jedemo, ručamo, što god. Ali stvarno nije lako ni probavati haljine, pa čekati u redu, pa sad treba se snaći što ćemo reći u intervju u međuvremenu i sve, tako da nije stvarno lako. Puno sam se naradila, ali i dosta toga naučila. Što konkretno si ponijela doma kao iskustvo, iz tog cijelog iskustva? Prijateljstva prije svega. Imam dogovor kasnije s curama. To je lijepo. Stvarno je edukacija kako davati opći intervju. O zdravom životu smo imali edukacije, o šminkanju, frizuri, o svemu. I stvarno puno toga sam naučila što će mi, vjerujem, i trebati u daljem životu. Kad smo kod šminkanja, koliko si vidjela da u biti ne znaš o šminkanju poslije tih edukacija? Jer ja sam isto išla pa sam da ništa ne znam. Pa zapravo sam se malo razočarala i pitala sebe, Ivana, di si bila cijelo ovo vrijeme? Ivana, ti si stvarno mislila da si, kao i ja isto. Ono, ja nisam znala nazive, a kamoli kako, kojim redosljedom. Tek onda sam primijetila da sam koristila stvari koje uopće nisam bile za to. Istina, skoro sam rekla, pa ne ide to tako. Ono, šutiš i gledaš da ne bi da. Bolje da. Šutiti i slušati, jel? To sam isto naučila na edukaciji, da je prvenstveno jako dobro slušati pa tek onda pričati. Je, zapravo, nije toliko bitno da stavite puno šminke, već jednostavno treba biti decentno, ali isto tako lijepo to iznositi da izgleda super. Biti treba izraziti ono što je najljepše na našem licu. Nekome su oči, nekome usta, nekome je koža i onda to treba naučiti istaknuti. Ne ono sve, isto kao u garderobi. Nikad nije lijepo imati i kratko i dekolte jedan dio. Ili ćeš pokazati malo noge ili malo dekoltea i to je u redu. Istina, slažem se. Ali učimo dok smo živi. Tako je. I to je najvažnije. Do kraja života učimo. Reci mi, je bilo ljubomore? Iskreno da vam kažem, s moje strane ja stvarno nisam primijetila, a sad ako je neka cura u tišini bila ljubomora na neku, to stvarno ne znam. Mislim, svako je tu za sebe i mi smo realno rečeno bili jedna drugoj konkurencija, ali da se to skužilo u nekim nivoima stvarno nije, jer svaka cura, što skidam kapu, pomogla je curi u bilo kojem trenutku, jel treba posuditi i ovo, kako napraviti i ovo, što sad treba, gdje idemo sada, može li koja pomoći stvarno, u bilo kojem trenutku cure su stvarno bile odlične i ono, baš sam zadovoljna s tim. To se dalo primijetiti dok ste bili kod nas u Vinkovcima na pripremama. Jel, bila sam s vama dok ste imali debatu. I stvarno, ja dijelim mišljenje da su lijepe žene pametne, naravno. Ali ima svega. To nema veze s ljepotom. To stvarno nema veze s ljepotom. Mislim, šta je uopće, gdje je nivo, da li je netko pametan ili nije. I to isto tako, to je sve. Ovisi o čem, neko voli matematiku, neko voli jezik, jer nije netko za sve, ali to nema veze da netko nije pametan. Istina. Ali vi ste to jako dobro odradili, pogotovo onaj dio što su vas probali posvađati međusobno. Je. Da. Niste se dale posvađati i to je pokazalo u biti koliko ste pametne. Ne odgovori na sva ta točna pitanja što ste vi znali većinom, 90% ste znali odgovor, nego točno to što ste bile pametne da vas nisu uspjeli međusobno zavaditi. Je, istina. To je stvarno bilo, recite. Zapravo mi je super kod direkcije što je uvela
tu ljepotu sa svrhom i što je uvela tih pet kategorija, da jednostavno cure ne budu samo lijepe, već da se pokažu iz nekih drugih izvora i stvarno što vi kažete, nisu nas uspjeli posvađati i stvarno bilo super. I što je jako lijepo bilo začuti da niste nosili bikini. Je, istina. Ja sam već bila spomenula s Davorom Garovićem u intervju da jednostavno po meni nije primjereno da cura hoda po pisti kao mis i da, da pokaziva svoje tijelo u žiriju kome neko može biti tata, na primjer. Da. Tako da... Pa pokazuje se cijelom svijetu biti. Kogod gleda sad isto, za, ne znam kako će biti u Kinu sede, ali tako? Ako se ne varam, u Kinu naša misica ide iz Hrvatske. Pokazuješ se ti cijelom svijetu u tom kupaćem kostimu. Mislim, je li to toliko bitno vidjeti ženu tako? Istina. Mislim da je puno važnije lice, kosa, pamet, ponašanje, ne znam što, talenat. Tako da, jel ima tu puno više stvari koje treba pogledati nego žensko tijelo je, u bikini? Je, istina, jer stvarno, po meni bikini za izbor za mis nije, što ne znači da za neke, na primjer, druge revije gdje se iznosi bikini, stvarno nemam ništa protiv, ali za mis po meni nije. Da, trebamo predstaviti svoju zemlju. Je. Istine. Tako da to treba biti nivo. I svoje lice. I svoje lice, slažem. To je prvo što vide, jel tako? Da. Recite mi, što ste naučili još? Što sad, jeste promijenili neke stvari u svom životu što ste tamo naučili? Da li iz razgovora sa nekom djevojkom, da li što se tiče prehrane, općenito ponašanja, učili ste, imali ste edukacije kako pred kamerom. Je li to promijenilo jedan dio vašeg života, to iskustvo sada? Mislim, vi ste jako mladi, ali eto... Ja mislim da se svaka cura od nas ne vraća isto kući kao što je došla i na pripreme i u Biograd. Jer stvarno, kao što sam rekla, puno smo naučile i mislim da sam u svim segmentima u životu promijenila bar nešto. I stvarno mislim da je to nešto predivno. I jednostavno, eto, ne znam što bi više rekla, jer stvarno od držanja što sam naučila kako jesti sa stolom, mislim, ne kažem da sam jela nepristojno, ali kako se jednostavno ponašati kao prava dama i mislim da je to još najvažnije. I to je lijepo čuti da ljudi znaju da je stvarno puno se nauči i da to nije samo biti lijep. Tako to je u biti je privilegija. Mislim, možemo mi pišati šta god želimo, ali stvarno je privilegija biti lijep, privući pozornost. Hvala, pozornost. Izgledom i onda naravno dolazi sve ostalo. Oko na uvijek prvo gleda. Ljepota dolazi iznutra. I to se slažem s vama. Po vama se vidi da ste baš, oči vam sjaje, da ste sretni, da ste zadovoljni. Hvala. I bi se ponovo prijavili. Da, mogu bi. Da? A ne možete više? Ne, pošto sam odnijela lentu u misu Vukovarsko-srijemske županije, više ne mogu. Ne možete više, ne. Šteta. Ali dobro, hoćete ići dalje u tom smjeru? Šta ste razmišljali? Definitivno hoću. Ne znam još što, nemam na pameti baš točno određeni cilj, ali sigurno da hoću jer stvarno mislim da su se i dosta cure pronašle u tome što su se prijavile, je li to za njih ili nije, jer stvarno sad su vidjele kakav je to tempo i otprilike kakav je to način života. Tako da mislim da bih to mogla, stvarno, pošto stvarno me to zanima. Vi idete četvrta godina u Vukovaru u jezičnu gimnaziju. Koje jezike učite? Učimo engleski i njemački. Učili smo latinski prve dvije godine, pošto sam sad četvrta više naučim i naravno hrvatski. Hrvatski. Što ćete dalje? Malo teško pitanje. Kad stisne, kad stisne malo, ja to odlučim u zadnji tren, tako mi bude najbolje, ali ne znam, zanima me psihologija, malo ću možda ići u tom smjeru, ali vidjet ću još stvarno, iskreno da vam kažem, ne mogu vam dati točan odgovor. A spojiti školu i taj posao, jeste o tome razmišljali? Pa iskreno, mislila sam da će biti lakše. Prvi tjedan kad me nije bilo u školi, mislim da je bilo vrlo teško to nadoknaditi, ali mislim, jedan tjedan je sad to nešto puno teško, ali bude tu problema, ali mislim sve se može kad se hoće. Slažem se. Ja ne znam što bih vam rekla. Mislim, sigurno još neke djevojke imaju puno pitanja kako doći uopće do lente Miss Vukovarsko-srijemske ili nije bitno koje su županije ili čak Miss Hrvatske. Jeste vi međusobno otprilike znale već ili rekao favorit ko bi mogao pobijediti kad ste bile na natjecanju?
Pa svaka cura imala svog nekog favorita i to općenito s kim je ta cura bila najbolja. I kad upoznate osobu, automatski ako vam je ta osoba draga i dobra, automatski ona vama još i ljepša. Tako da ne mogu vam sad objektivno reći koja je bila naš cjelokupan favorit, ali mislimo da su pobjede zaslužene. Koja je vaša bila? Nije sve za javnost. Nije, onda dobro. Ne, ja sam zadovoljna s temom. E, to je lijepo začuti. Ja vam se zahvaljujem i želim vam sreće i uspjeha u daljem životu i moram priznati da ne samo da ste ovako lijepi, nego zračite. Baš zračite. Hvala. Nema na čemu. Znači mi to. Ugodan vam dan. Nadam se da ćete danas dobro pisati test iz matematike. Ja vam želim sreću. Hvala. Molim. I mi se još čujemo i vidimo. Hvala vam. Hvala vama. Puno. Evo, dragi moji, što da vam kažem, čuli ste sve. Budite hrabre, usudite se, čuli ste da je jako lijepo iskustvo i da se jako puno nauči. Nije najvažnije pobijediti, najvažnije je naučiti. Tako da eto. No, mi ćemo sad vidjeti gdje je naša Tanja odlutala. Tanja, se čujemo. Tanja? Čujemo se. Čujemo. Evo, čujemo se, naravno, čujemo se. Uvijek nekakvih problema. Uvijek mi imamo nekakvih problema sa slušalicama, odnosno ja, ali to nije problem jer sada ćemo sve probleme riješiti. Kako? U društvu smo sa osobom koja će nam razjasniti evo nekakvu situaciju za sve one koji to još uvijek nisu učinili, baš poput mene. O čemu danas govorimo? Danas ćemo govoriti o novčanoj naknadi za sve učenike prvih razreda osnovne škole i za sve učenike prvih razreda srednje škole. Mi smo danas u društvu sa pročelnicom Ureda za društvene djelatnosti, gospođom Andreom Vinković. Dobar vam dan i dobro nam došli u Plavi info. Dobar vam dan, hvala vam na pozivu, pozdrav vama i vašim gledateljima. Ono o čemu se puno govorilo proteklih dana je svakako ova novčana pomoć. To je osigurano iz gradskog proračuna. No, zašto smo danas ovdje? Bliži se nekako ovaj posljednji rok za predaju svih dokumenata, a svi roditelji to još nisu učinili. Pa evo, čisto jedan poziv još svima njima. Pa tako je, znači u proračunu smo osigurali sredstva od 735.000 kuna. Zahtjev dakle mogu podnijeti roditelji polaznika svih prvih razreda osnovnih škola i prvih razreda srednjih škola, riječ o iznosu od 1000 kuna. Javni poziv traje od 15. rujna, znači dva tjedna su već iza nas, ušli smo evo u treći i zadnji tjedan. Broj zahtjeva je oko 170 što se tiče osnovnih škola, što je polovica onog što mi očekujemo. Srednje škole su nam nešto malo bolje, imamo 240 zahtjeva i tu očekujemo bar još 100-tinjak. Tako da ovom prilikom još jednom pozivam sve roditelje dakle, da dođu u Upravni odjel društvene djelatnosti ovdje u Kralja Zvonimira. Na stranicama grada mogu pronaći tekst javnog poziva. Također i sve osnovne škole su obavještene o ovom javnom pozivu. Dakle, podnijeti zahtjev, donijeti dokumentaciju. Jedini uvjet je dakle, da roditelj koji je podnositelj zahtjeva i učenik imaju prebivalište posljednjih 6 mjeseci na području grada Vinkovaca. Tako da evo, ušli smo u zadnji tjedan i pozivam još jednom roditelje da podnesu zahtjeve za ostvarenje. Da, zasigurno evo, upravo su tu neki podaci zbog kojeg smo danas ovdje s vama. Nevjerojatno ono, valjda ljudi nisu navikli na to da dobiju nekakve novce, pa možda još evo nisu ni pravovremeno odreagirali na ovu cijelu priču, ali moram svakako reći hvale vrijednu istinu i nije riječ o nekakvom velikom iznosu, ali sigurno će itekako dobro doći kada je u pitanju obiteljski budžet. Pa tako je, riječ je o 1000 kuna, znači riječ je o tom nekakvom razdoblju života koji je novi za roditelje i za djecu, dakle prvi razred osnovni, prvi razred srednje škole koji iziskuju određene troškove i to je za njih sve novo i vjerujem da će im tih 1000 kuna dobro doći. A vjerujem da ćemo u budućnosti imati još mjera dodatnih. Ja sam nekako sigurna u to. Dakle, evo, čuli ste svi koji to još niste učinili baš poput mene. Dođite, podnesite zahtjev, prikupite svi potrebnu dokumentaciju i vrlo brzo će lova sjesti na vaš račun. Ako sam dobro shvatila, evo još samo taj trenutak, dakle, isplata će krenuti odmah nekako po završetku. Tako je, po završetku, dakle, javnog poziva, odnosno isteka roka za podnošenje zahtjeva, donose se zaključci koji će biti objavljeni na stranicama grada i zatim slijedi isplata na račune roditelja.
To je ono što veseli. Gospođo Vinković, hvala vam najljepša na ovom vašem javljanju i na svim uputama koje ste nam dali. A kažem, vi svi ostali imate još stvarno nekoliko dana kako biste ispunili evo sve ovo što se traži od vas, kako bi na vaš račun sjelo 1000 kuna. Što se tiče nas dvije, ovo je sve za ovo javljanje sa središta ovdje u Vinkovcima, s naše pješačke zone, ali vrlo brzo ćemo se pridružiti i našoj Jeleni u studiju. Hvala vam, pozdrav i vama u gradu. Jako lijepa priča. Evo, javite se, što da vam drugo kažem. Sve ste čuli, tako da iskoristite to. Evo, a mi nastavljamo, naravno, o ljepoti. Novo okrunjena mis Hrvatske, Teja Mlinarić, 18 godina. Djevojka koja studira, ide u školu za građevinskog tehničara u Rijeci. Visoka je 1,82 m, što je zasigurno neće se smetati na izboru mis svijeta u Kini. Nadam se da je na vezi, da se čujemo. Teja, da li si mi tu? Nije još, no evo, porazgovarat ćemo sa Teom o njenom iskustvu i što je čeka, što će se promijeniti za nju i kako je sve to doživjela. Naravno, čestitat ćemo je na Lenti i čuti općenito kako je ona to sve proživjela. Čuli smo od Ivane kako je ona iskustva stekla, a naravno moramo čestitati našoj mis Hrvatske, ipak predstavlja nas, našu zemlju, tako da moramo i s njom porazgovarati o tome. A prošli petak smo razgovarali sa našim umirovljenicima i znamo da nije samo biti mlad, biti lijep. Ljepota dolazi iznutra i to se stvarno vidi. Vidi se na svakome od nas koliko smo lijepi, da li nam se oči sjaje, smo sretni ili smo tužni. U očima se vidi sve. Nastojte mi biti sretni i lijepi. Nema veze koliko godina imate. Da li se čujemo, Teja? Ne još. Dobro, strpit ćemo se mi još malo i onda ćemo porazgovarati. Sutra nam dolazi jedan mladi momak. 18 godina je napunio i oduvijek je znao da želi postati glumac. Tako da ćemo sutra s njim porazgovarati o toj njegovoj želji i što čini za to sve i da li trebamo naše snove sanjati ili ih trebamo živjeti. To ćemo sve sutra saznati, tako da znate što nas sutra očekuje. Naravno, još puno toga zanimljivih stvari kroz cijeli tjedan. Obilježavat ćemo i dan raka dojke, tako da eto, imamo i ozbiljnih tema za vas. Ukoliko se, nažalost, vidite u toj temi, eto, čućemo i to ovaj tjedan. Tako da ostanete uz nas cijeli tjedan i pogledate nas i saslušate što vam tko ima za reći i kakva iskustva. I vi ste nam naravno dobrodošli. Uvijek se javite, imate broj telefona 064-530-200 i recite nam što nam imate za reći. Kad smo već kod broja telefona, ko je bio na sarmici? Ja sam bila. Ja sam se toliko ismijala. Ja vam mogu samo preporučiti da odete obavezno pogledati tu predstavu kad bude ponovo bila kod nas u gradu ili ako ste u bilo kojem drugom gradu gdje se ta predstava predstavlja u kazalištu, molim vas, otiđite pogledati. Meni su suze išle na oči. Ja ne znam što bih vam rekla. Ljudi su se meni smijali koliko sam se ja smijala. Oduševila sam se. Toliko mi je vikend bio lijep i dan danas se sjetim tih scena njihovih i to je stvarno iz realnog života. Većinom s čemu god pričamo, što god nam se događa iz realnog života, tako da molim vas, otiđite pogledati je i općenito. Idite u kazalište. To je stvarno dobra stvar. Iako nije komedija, iako je drama, treba pogledati i stvarno naučimo iz svega po nešto. Idemo se mi malo odmoriti prije nego što mi uspostavimo vezu sa našom misicom, pa se onda vidimo.
Evo me, s vama sam. Čekamo naravno da stupimo u kontakt sa našom misicom. Kao što i sami znate, ti mobilni telefoni i mreže neće kako mi hoćemo i kad mi hoćemo, nego kad oni hoće. No, idemo se mi malo družiti. Evo, ja imam priliku sad kako Tanje nema, pa mogu pričati dok god Tanja ne dođe, pošto sam inače ovako, jel, mirnija, kao pred kamerom samo, dok mi ne daju da pričam. Što vas tišti ovih dana? Evo, nazovite me i razgovarajte sa mnom o tome. Možemo napraviti jednu lijepu priču o vašim iskustvima i o vašem životu. Nastojimo biti pozitivni i voditi računa da nam emisija bude vedra i vesela, iako naravno život uvijek nije takav. Ali eto, mi se moramo držati toga i gurati dalje i boriti se, jer ne ide. Depresija nije dobro došla na naša vrata, tako da borimo se protiv nje i da izađemo iz nje. Evo, mjesec dana je prošlo, mjesec i pol kako nam djeca idu u školu. Kakva su iskustva? Što se promijenilo? Nekom je dijete krenulo u srednju školu, nekom je u prvu, neko je osmi razred. Kako se pripremate za dalje i kako vaša djeca to doživljavaju? Ja sam puna priča o školi, o doživljajima, o profesorima, o djeci. Isto tako ovaj tjedan se obilježava dan učitelja, jel? Tako da ćemo i o tome naravno razgovarati s našim profesorima, s našim učiteljima, ići ćemo u školu. Ukoliko se vidite u svemu tome, kao što rekoh, naravno dobro ste nam došli. Tako da eto. O čem bi još mogla pričati? Ja bi mogla pričati danima s vama o svemu i svačemu. Bilo bi mi puno lakše kad bi me nazvali pa bih onako zajedno prokomentirali neku temu. Naravno, ljubav, ljepota, život, djeca. Može i u nogometu. Može i boks. A dobro, može i pecanje. Može i stara auta. Sve može. Kod mene u biti, koliko ja vidim, sve može. O čem bi volili sa mnom razgovarati? 064-530-200. Nazovite pa ćemo pričati. Isto tako. Kažu da puno žena ima kod mene. Pa ima, žene se javljaju. Dečki, javite se slobodno. Mogu ja s vama stvarno pričati o svemu. I o sportu, i o... A može i o kartanju. Može, sve može. Znači, o ovisnosti. A u 11. mjesecu će isto biti cijel dan ovisnosti. Će biti tako da ni to nije loša tema. Evo, vidim da mi je Teja na vezi. Bog, Teja! Gospođa Jelena, nije Teja, nije. Mala zabuna. Recite, jesmo dobili pogrešan broj? Vjerujem, ja sam dala vjerojatno pogrešno ili su me shvatili pogrešno. Ja sam htjela kod vas. Htjela sam vas zamoliti da li bi ja mogla dobiti gospođu Tanju na kraju programa. Aha, vi ste, dobar dan, ja se ispričavam, sad sam tek razumjela. Tanja, možete sigurno kad Tanja dođe, nazovite ponovo redakciju pa će. A vi ste gospođa? Halo? Evo. Nešto nam se opet desilo s vezom. Imali smo jedan poziv, ali nije Teja. Ne znam što bi rekla. Evo sad, riješit će se to, tako da mi ćemo dalje probati dobiti Teju i razgovarati o ovom krasnom iskustvu što je naša Teja imala i što će nas predstavljati u Kini pred jako puno drugih lijepih djevojaka. Sigurno je nimalo nije sve jedno, ali mislim da će nastaviti dati sve od sebe, biti najbolja. Sa mnom, nažalost, ne možemo o politici. Ja mislim da to treba ostati u demokraciji, tako da nećemo tu temu načimati, a o svemu drugome možemo. Što bih vam dalje rekla nego da idemo mi poslušati Opću opasnost još jednom, pa ćemo dalje pričati. Ti nisam stigao reći, tražio sam kraći put ka sreći i negdje usput izgubio tebe. A ne znam gdje sam išao i šta sam to htio, bježao sam valjda od samog sebe i negdje usput izgubio tebe.
da ti kažem oprosti. To tako jadno zvuči sad, kao i ona priča. Kako sam bio klinac, kako sam bio premlad. Istina je pobjegao sam, priznajem ti sada. Ti si me čekala tamo, na našem mjestu. Pobjegao sam od nas, od ovog grada. Bilo je ljetno večer, posljednji vlak. Samo srušene snove što me još bude noću, ljubav bez ljubavi, laži samoću. To sam našao tražeći sebe, između dva pijanstva mi je postalo jasno da se ne mogu vratiti, da je prekasno i da sam zauvijek izgubio tebe. Da ti kažem oprosti. Evo ga, pretpostavljam da nam je Teja na vezi. Je. Yeah. Bog Teja, prvo čestitamo ti na Lenti. A hvala vam, hvala Molim. Puno. Hvala. Reci mi, kako si? Ja sam evo odlično, spremam se, idem na put u Rijeku, idem u školu. Uh-huh. Nastavljaš polako svoj ritam dalje. Da, tako je. To je lijepo. Kakav je osjećaj biti najljepša žena Hrvatske? Ajme, to vam je najljepši osjećaj na svijetu. Nešto neopisivo. Vjerujem. Kao mlada si rekla svojoj mami da ćeš i ti isto tako. Biti na televiziji, nositi krunu i ostvario ti se tvoj san. Da, tako je. Uspjela sam. Čestitamo na tome. Najljepši, najbolji dokaz za sve nas da se snovi ne sanjaju, nego žive. Tako je, tako je. Reci mi, molim te, što se mijenja sad za tebe, za danju budućnost? Pa, mislim da se moj život jednostavno krenuo za 360 stupnjeva, ali ja ću pokušat da zadržim neke stvari koje sam imala prije, uh-huh. A ovo ostalo, što bude, bude. Što bude, bude. Da. Očekujete put u Kinu, kako ćeš se pripremiti za njega? Pa pripreme su jako naporne. Za 2 tjedna idem u Zagreb na pripreme. Uh-huh. Sve kategorije koje sam imala na finalu za Miss Hrvatske ću naravno morati još više uvježbavati, uh-huh. za Miss svijeta i to je to. Puno šutinga, puno priprema, red, rad i disciplina. Red, to si lijepo rekla. Red, rad, disciplina. To važi u svakom poslu. A reci mi, mentor će ti biti tko? Pa direktorica i vlasnica licence i naravno se cijela direkcija Miss Hrvatske me vodi, uh-huh. ali za sada trenutno ne znam tko, što i kako. Polako, vrijeme će pokazati svoje. Najvažnije da ne ideš sama, a sigurno ćeš imati dobru potporu kao i naravno, svemu. Naravno, naravno, u to uopće ne sumnjam. No reci mi, molim te, šta će biti sa školom? Hoćeš uspjeti to sve sad poslagati sebi? Pa to ćemo još vidjeti, ali ja vjerujem da je dobra organizacija i pravovremena organizacija ključ svega, tako da mislim da ću uspjeti organizirati i školu i karijeru i Kinu. U svakom slučaju ideš sigurno u tom smjeru. Evo, vidjeli smo skoro sve naše misice koje su bile iz Hrvatske, su ili nastavile put mode ili put show biznisa, moderatore. Znači, išlo je uvijek u tom nekom javnom smjeru. Što misliš, koji će tvoj put biti? Pa mislim da će to biti put manekenke. Definitivno, ne odustaješ? Ne, nikada ne odustajem. To je lijepo. Visoka si 1,82 m. Tako je. Što misliš, je li to presudilo, ajmo reći, da postaneš Miss Hrvatske? I sigurno ti je pomoglo, znači da pače nije, jer za svijet, za Europu i šire je jako dobro biti visok. Ti si jedna od rijetkih. Tako je, tako je. Mislim da me to stvarno jako isticalo. Sada, što je točno presudilo,
Mislim da bi to trebali pitati suce. Istina. Imaš sve. Visinu, ljepotu, pamet, sve je to bilo presudno, no biti tako visok za takav posao je u biti najbolje što ti se može dogoditi, jel? Pogotovo što si krenula tim putem. Što da ti dalje kažem? Hvala što si nam se javila. Ništa, hvala vama. Mi ti želimo uspjeha i samo i dalje živi svoje snove. Hvala lijepa. Hoću, hvala. I sretno u Kini. Hvala, Dženja. Evo, dragi moji. Evo nas, poštovani gledatelji, u 12 sati vrijeme je za naš drugi blok vijesti u emisiji Plavi info. Kao što i sami znate, ako ste bili s nama od 11 sati, onda ste mogli shvatiti da smo sada nekako u ovim danima kada ni po koju cijenu ne želimo zaboraviti 1991. Tako je danas i u Dubrovniku i ovih dana u Nuštru. Ono što evo nam poručuju iz Dubrovnika je zapravo jedan program upravo pod nazivom Da se nikad ne zaboravi. Prvi dan listopada 1991. godine više od 13.000 pripadnika Jugoslavenske narodne armije uz pomoć rezervista iz Srbije i Crne Gore točno u 6 sati ujutro napali su hrvatski jug s kopna, s mora i iz zraka. Već prvog dana Dubrovnik je ostao bez struje i vode, a želeći uspostaviti potpuno informativnu blokadu, agresori su tada zrakoplovima reketirali zgradu Centra za obavješćivanje te repetitor i relej na Srđu, što je uzrokovalo prekid telefonskih oštećenja radijskih veza. Grad je tada branilo 750 slabo naoružanih branitelja. O težini napada svjedoči činjenica da je samo u prvom tjednu listopada bilo 100 ranjenih i 27 poginulih dubrovačkih branitelja i građana. Tijekom agresije na Dubrovnik i u Hrvatske poginulo je više od 300 branitelja i civila. Više od 30.000 ljudi moralo je napustiti svoje domove, a zarobljeno je 336 ljudi koji su odvedeni u srbijanske i crnogorske logore. Program Da se ne zaboravi počinje u 9 sati ujutro polaganjem vijenaca na gradskom groblju. Zatim molitvom i, kako je to već evo nekako uobičajeno, i misom zadušnicom. A sve to kako bi se prisjećali svih poginulih i nestalih branitelja u Domovinskom ratu. Istu tu priču možemo evo preslikati i upravo na Slavoniju, točnije evo od 30. rujna pa do 5. listopada u Nuštru, Ceriću i Marincima govorimo o danima obrane. A evo u našem telefonskom javljanju mogli smo čuti evo i poziv načelnika općine Nuštar gospodina Hrvoja Drinovce kako nas se danas u 18 sati poziva na javnu tribinu u kojem će upravo oni koji su branili ovu zemlju, govoriti o tim danima. Evo, to je nekako možda najbolja poruka svima onima koji će evo doći poslušati cijelu ovu priču. Prije svega mislimo na evo ove mlade generacije, na naše učenike koji toga itekako trebaju puno još naučiti i usaditi im zapravo cijelu tu priču o Domovinskom ratu. Jer to su stvari koje se nikako ne smiju zaboraviti. Jer kao što i sami znamo, temelj ove države upravo se temelji na braniteljima i Domovinskom ratu. O cijeloj ovoj priči naravno više ćemo kroz ovo tjedno naše druženje i kroz informativne vijesti. Nastojat ćemo evo popratiti svaki korak kada su u pitanju naši branitelji, pa ćemo onda nastaviti i u tom smjeru. Idemo dalje sa našim vijestima. Imamo i poruku iz ministarstva. Naime, što nam poručuju? Iz Ministarstva znanosti i obrazovanja u ponedjeljak je poslalo uputu srednjim školama vezano za putovanje u Španjolsku i događanje u Kataloniji zbog referenduma u kojoj se hrvatski državljani preporučujemo da sljedećih nekoliko dana izbjegavaju posjet Barceloni i drugim većim gradovima, a savjetuje se i izbjegavanje mjesta većih okupljanja, oprez i praćenja uputa naravno lokalnih vijesti.
Također su zatražili da škole dostave ministarstvu podatke o učenicima i nastavnicima koji su trenutno na putovanju u Kraljevini Španjolskoj. Za utorak 3. listopada najavljeno je održavanje prosvjeda u Kataloniji te hrvatskim državljanima preporučujemo kontinuiran oprez i praćenje situacije iz svih dostupnih izvora. U slučaju potrebe hrvatskim građanima na raspolaganju je dežurni telefon konzularnog odjela Veleposlanstva Hrvatske u Madridu, pa se evo onda mogu i tamo svakako javiti ukoliko bude takvih potreba. Iz ministarstva također posjećaju da zbog terorističkih napada koji su se dogodili u Barceloni hrvatskim građanima i dalje preporučuju maksimalni oprez, izbjegavanje mjesta velikih okupljanja te informiranje iz svih dostupnih izvora. Evo, valja vrlo oprezan biti sa evo ovim događanjima i svakako kažem, evo još jednom poslušajte ukoliko idete na takav put, informirajte se putem svih dostupnih izvora. I sada evo nekoliko trenutaka ćemo posvetiti našoj vremenskoj prognozi. Jutra su sve hladnija. Iza nas je jedan lijep sunčan vikend, ali moramo svakako primijetiti onako hladna jutra uz maglu, a kako i ne bi kada smo evo već nekako zašli u listopad, onda je već to tako nekako prirodno. I sami smo se već pomalo uljuljali kako nam se sve više približavaju ti pravi jesenski dani. Ova dodatna magla samo nas evo još nekako uvjerava više u to, ali preko dana možemo još uvijek uživati u suncu. Pa evo kakva nam je situacija, pretežno sunčano predviđeno je i za danas, osobito na istoku i jugu zemlje. Ujutro na kontinentu mjestimice magla i slab mraz. Krajem dana uz jugozapadni vjetar na sjevernom Jadranu i u Gorju porast je na oblake. Najviša dnevna temperatura zraka je između 15 i 20, a na Jadranu između 20 i 25 stupnjeva. Što se tiče pak naše temperature mora, onda vidite kako je onako temperatura idealna još uvijek za okupati se, osvježiti se. Ukoliko imate te mogućnosti, guštajte u tome. Da, mi smo nekako evo došli do kraja naše vremenske prognoze. Na vama je samo da još ostanete uz nas i pogledate ovaj grafički prikaz. Onda će vam nekako biti, sigurna sam, sve puno jednostavnije i jasnije. Mogla bih tamo stalno i ostati. Ja bi mogla. Pa da, ja čisto mi ovdje daleko udobnije, evo, no, pa moram priznati. Neću, ja sam samo malo tamo bila. E, dobro, vidjet ćemo to od sutra kako će izgledati. Ja sam sigurna da bi Jelena mogla preuzeti ovaj stojeći dio ovdje. No dobro, šalu na stranu. Da, evo, nadam se da ste još uvijek s nama u našoj emisiji Plavi info. I danas smo stvarno nekako to zaokružili sa ljepotom i mladošću. Što veli cura, koliko? 182 je visoka? 1,82 m. Dobro, dakle, manekenka definitivno nikad nisam mogla biti, ali zato ukoliko imate 162, onda svakako možete u novinare i voditelje. Evo moja topla preporuka, tako da evo ovdje nas barem tim nekakvim mjerama ne susprežu. Tako zato da, evo, sam ja 1,62 m isto. Da, pa evo, dobro, to je to. I onda plus štikle, naravno to onda se nekako taman bude to. Ali dobro, nećemo u manekenske vode, ali zato evo sretno djevojkama, imaju svoje ciljeve, nadamo se kako će evo im se to sve skupa i ostvariti. A ono što danas nešto nismo spomenuli, a htjela sam, silno sam to nekako htjela podijeliti s vama. Naime, jučer je kroz Hrvatsku i kroz cijelu Europu obilježen i dan kave. Pa vi svi koji evo ne možete dan započeti bez dobre crne kave ili kakvu god već pijete, sigurno sam evo da ćete se prisjetiti toga i ovim trenucima.
taman je to vrijeme sad za neku treću kavu ukoliko ste stvarno kavopije, pa onako, evo dok pijuckate kavu, sjetite se i nas. Mi ćemo isto vrlo brzo skoknuti sada na još jednu finu, toplu kavicu i onako baš ćemo si dati gušta nakon svega ovoga. Znaš šta je danas? Ne znam. Dan je nasilja, zato molim te poslije emisije nemoj biti nasilna prema meni. Ha, gle! Sve po zasluzi. Što vi mislite? Brzo ćemo mi ovo riješiti, ja sam sigurna, a imamo mi još puno toga što ćemo raditi kroz ovaj mjesec. Ono što je još najbitnije svakako spomenuti da je mjesec listopad i mjesec borbe protiv raka. Pa ćemo u više navrata kroz ova naša druženja se posvetiti toj temi. Posebice ženama, iako ne smijemo niti muškarce zapostaviti jer ne događa se slučajno, ne događa se tamo nekome koga mi ne znamo. To se događa svakome od nas. Pa evo, kako bi to uspjeli spriječiti i na vrijeme evo, napraviti nekakve korake kako do toga ne bi došlo. Bit ćete uz nas u narednim danima jer, kažem, sigurno ćemo puno, puno vremena posvetiti upravo ovoj temi. A mi smo došli nekako do kraja, sve mi se čini, jer čujem podlogu već preljepu u pozadini. Dragi naši, hvala vam što ste bili s nama zajedno. Vidimo se sutra u isto vrijeme na istom mjestu. Crna plava, što reći dalje. Hvala vam, vidimo se, bok. Svako dobro vam želim. Samo srušene snove što me još bude noću, ljubav bez ljubavi, laži samoću. To sam našao tražeći sebe, između dva pijanstva mi je postalo jasno da se ne mogu vratiti, da je prekasno i da sam zauvijek izgubio tebe. Da ti kažem oprosti, tako jadno zvuči sad, kao i ona priča. Kako sam bio klinac, kako sam bio prevlad. Ti kažem oprosti, to tako jadno zvuči sad, kao i ona priča. Kako sam bio klinac, kako sam bio premlad. Pobjegao sam, priznajem ti sada, ti si me čekao. Yes, I'm Sepoya.